Evo nas sada u jednom selu Bečići. Mi smo u Bečićima ovdje, eno još je gore Bečići, pa je bilo susjedno selo koje je Rudnik, ja mislim, tamo ovaj, evo još nije stari kući, koji je Rudnik, davno prije rata. Ispati su. Evo smo, znači, Bečići. Bili su Hrvati. Hrvati. Mrljevići. Nasobrašći, ovo su Bečići. Evo sad ćemo malo ovako, ovako da malo vidite. Ovako da malo vidite Bečići. Iz jednog gole, ovako. Mada sunce opet meni udara, ali eto sad, ja sam to znao prilike, ovaj, kako će se desiti, šta će se desiti. Ma opet će biti lijep snimak, ja se bar na gore zlebuje. Jedna gore zlebuje, Jedna. Zlebuje gore. Znači to je zlebuje. A ovdje su naši Bečići, isto lijepo, lijepo mjesto za turizam, isto. Isto lijepo mjesto za turizam. Lijepo je stvarno, prelijepo. Za turizam. Prešim, svaka sila koja su prešim, ono su za turizam. Vezano, evo vidite, gore smo. Svaka sela za turizam su vezana. Evo ovdje imate i Mehtef. Mehtef je ovdje. Turisti. A dobro, sad turisti. Koliko već sam malo vam mislio da vidimo. Znači, prvi dio. Prvi dio Bečića, ovaj. A Bečići nisu baš ko Hrvati, ko ova, ovako, sela, ovako. Koliko ja mogu odavde, ovako da. Evo vidite. Ali znači, jes mjesto prešlo mi. Prelijepo. Neku legendu za Bečića ja ne znam. Ne znam. Tačno ne bi znao. Neku legendu za Bečića. Ne znam, evo ovako gore, isto. Neku legendu za Bečiće ne bi znao ovaj riječ. Možda ovi stariji znaju. Eto, ovaj go zlebuje, planina. Evo je. Ne znam, ne vidim one... Kako se kaže, čeka ona lovaška kuća. Ne vidim je ovdje, a ne je vezi. Znači, lijepo mjesto isto. Fino za turizam, za... Ko voli sela bujrom. Selo je stvarno, nema neke stare kuća. Starinski je. Sem one gore što sam vidio ovako. Sem one gore. Jedne. Znači ovo je prvi dio sela Bečića. Pa ćemo malo. Isto ovo je prekraj mjeseca 11. Sad će znači 12. Mjesec 2002. godine. Nekakve zanimacija nema. Prelijep. Ima to ovdje spomen česu. Spomen česu imate. Prelijep. Stareć, ništa. Stareć, bujrum.
A drugi ćemo dio Bečića naći, drugi pus, neke druge strane i naćemo o njima legendu. Pitat ćemo kog čovjeka za legendu. Neku koju on zna. Koju on zna i tako ćemo. Ovo imate ovdje stadion, evo mi smo. Ovaj snimak završajmo.